Braćo i sestre, danas sam došao k vama u ovo drago vam svetište naše nebeske majke, Majke Božje Bistričke. Zdravo djevo, svih milosti puna, vječnog sunca ogrnute sjaj, oko čela zvijezdana ti kruna, ispod nogu stenje pakla zmaj. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlatna, odanih ti srca primi dar, primi čiste ljubavi nam žar.